Pavao nas poziva da kao oni koji trebamo baštiniti spasenje, mi smo spašeni kako bismo bili dio Božjeg naroda. Jedan od osnovnih sastojaka za zdrav suživot i za zajedništvo je radost. Prava kršćanska radost koja nema uporište u vanjskim okolnostima, nego u unutarnjim uvjerenjima i vjerovanjima vezanim za kakvoj smo teologiji izloženi, onoj koja izdvaja Krista kao spasitelja, kao jedinog, dostatnog i dovoljnog za naše spasenje. Dalje, kako gledamo na svoju prošlost, kako definiramo što je naša sadašnjost i na kraju, kako gledamo na svoju svrhu, a to je da imamo utrku pred sobom koju ne promatramo, nego sudjelujemo u njoj i to se strašno da u njoj želimo pobijediti. Da se istežemo i dajemo cijelim srcem kao sprinteri u ciljnoj ravnini, kada daje onaj zadnji atom snage kako bi pobijedili. Sve ovo radimo upravo zato što smo građani nebesa, čiji smo ambasadori ovdje u ovoj okolini, u ovoj zemlji, na koju iščekujemo tog istog spasitelja. I to ne kao nekakvi vukovi samotnjaci, nego braća i sestra koji smo zajedno.